Hrvatska 2027. godine, zemlja u kojoj se romska djeca obrazuju u integriranim odgojno-obrazovnim ustanovama. Radno sposobni Romi kvalitetno zapošljavaju, a većina romskog stanovništva ne živi u siromaštvu. Hrvatska 2027. godine je zemlja u kojoj je značajno povećana ukupna kvaliteta života Roma, posebice djece i mladih, i u kojoj se pripadnici romske nacionalne manjine osjećaju punopravnim članovima nacionalne i europske zajednice, a njihov je odnos prema institucijama obilježen međusobnim povjerenjem i suradnjom. Ovo je vizija novog okvira javne politike za uključivanje Roma koji je donijela Vlada Republike Hrvatske 23. lipnja 2021. Dokument je izrađen u širokom konzultativnom procesu suradnjom nadležnih tijela i ostalih ključnih dionika poput vijeća i predstavnika romske nacionalne manjine te drugih. U formalnim i neformalnim konzultacijama povezanim s izradom nacionalnog plana sudjelovalo je preko 4500 Roma u Republici Hrvatskoj, a za postizanje ciljeva postavljenih u nacionalnom planu bit će potrebno jednako angažirano zajedničko djelovanje s pripadnicima romske nacionalne manjine. Od osnivanja Republike Hrvatske bilježi se konstantan rast samodeklariranih Roma u popisima stanovništva. Učinjeni su pozitivni pomaci i u brojnim aspektima života romske zajednice, poglavito na područjima obrazovanja, zatim zapošljavanja, te zadnje, ali ne manje važno, stanovanja. Usprkos postignutom napretku, potreban je daljnji angažman svih dionika kako bi se ujednačile životne prilike i potpuno dokinule nejednakosti Roma i ostalih hrvatskih građana. Nacionalnim planom se postavlja strateški okvir za razvoj jednakosti, uključivanja i sudjelovanja pripadnika romske nacionalne manjine u Republici Hrvatskoj do 2027. usklađeni s preporukama Vijeća Europske unije o jednakosti, uključivanju i sudjelovanju Roma do 2030. U nacionalnom planu je istaknuto 7 posebnih ciljeva. Od toga su 3 horizontalna cilja. Borba protiv antiromskog rasizma i diskriminacije, koja će se postići provedbom aktivnosti usmjerenih smanjivanju broja pripadnika najdiskriminiranije etičke manjine u Europskoj uniji i Republici Hrvatskoj, koji su doživjeli diskriminaciju i govor mržnje, te poticanje integrativnih procesa i socijalne kohezije između romskog i većinskog stanovništva. Zatim, tu je smanjivanje siromaštva i socijalne isključenosti Roma kako bi se smanjio društveno-ekonomski jaz između Roma i opće populacije, te unaprijedila kvaliteta socijalnih usluga. I treće, poticanje participacije Roma kroz osnaživanje, suradnju i povjerenje Roma u institucije, u okviru kojega će se posebno poticati sudjelovanje žena i mladih u društvenom, kulturnom i političkom životu na lokalnoj, regionalnoj, nacionalnoj i EU razini. Nacionalni plan sadrži i 4 sektorska cilja. Prvi je učinkoviti jednak pristup Roma kvalitetnom uključivom obrazovanju u okviru kojeg će se dalje poticati sudjelovanje Roma u odgoju i obrazovanju, od predškole do visokog obrazovanja, uključujući i cjeloživotno obrazovanje. Zatim, tu je učinkovit i jednak pristup Roma kvalitetnom održivom zapošljavanju, pri čemu će se posebna pozornost posvetiti mladim Romima koji ne sudjeluju u obrazovanju, ne rade ili se ne osposobljavaju, te Romkinjama kao posebno osjetljivoj i zapostavljenoj skupini na tržištu rada. Treći je cilj poboljšano zdravlje Roma i učinkovit jednak pristup Roma kvalitetnim uslugama zdravstvene skrbi s konačnim ciljem smanjivanja razlike u očekivanom životnom vijeku između Roma i opće populacije. Naposljetku, tu je učinkovit i jednak pristup Roma prikladnom desegregiranom stanovanju i osnovnim uslugama. Ovime bi se smanjila ogromna razlika u stambenoj deprivaciji Roma i opće populacije, te smanjile okolišne i infrastrukturne nejednakosti. Ostvarenje vizije prosperitetnog i održivog hrvatskog društva, društva kojeg opisuje Nacionalna razvojna strategija do 2030. i koje niti jedan dio svojeg stanovništva ne ostavlja po strani,
Moguće je samo ako otvorimo mogućnost za razvoj koji uključuje i brine o svim građanima na isti način. Nacionalni plan za uključivanje Roma za razdoblje od 2021. do 2027. godine možete preuzeti na mrežnim stranicama Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske ljudskaprava.gov.hr.